Spasilački brod s gotovo 2000 evakuiranih iz Sudana stiže u Džidu. Na njemu su ljudi iz 17 zemalja, uključujući Iran. Bila je loša situacija u Kartumu. Počeo je rat i nismo znali šta da radimo. Hvala Saudijskoj Arabiji. Putovanje do Saudijske Arabije prošlo je dobro i veoma sam sretan. Na suprotnoj obali Crvenog mora u Port Sudanu hiljade i dalje čekaju na odlazak. Bio sam među ljudima koji su bili zarobljeni gotovo sedmicu dana bez hrane, vode i struje. Uvjeti su bili teški, ali hvala Bogu uspjeli smo izaći i doći ovdje u Port Sudan. Put je bio težak, ali sve dobro prošlo. Gotovo 3000 Jemenaca ovdje je već 6 dana. Kažu kako ne znaju hoće li i kada će im biti dopušteno ukrcati se na jedan od trajekata. Dok se druge zemlje bore kako bi izvukle diplomatsko osoblje i strane državljane, u nekim dijelovima Kartuma vode se intenzivne borbe. Sukob vojske i snaga za brzu podršku ulazi u treću sedmicu. Obje strane tvrde da postižu uspjehe, istovremeno se međusobno optužujući za nepoštivanje prekida vatre. Izaslanik UN-a ponovio je pozive za trajni prekid nasilja. Udruženje ljekara Sudana upozorilo je da je zdravstveni sistem na rubu kolapsa. Ovo je bolnica u gradu Omdurmanu. Nedostatak osoblja i smanjeni bolnički kapaciteti veliki su problem. U uobičajenim uvjetima rade cijeli timovi. Sada su smjene duže jer nema dovoljno ljekara. Samo jedan ili dva pokrivaju do tri odjela. Volonteri nastoje pomoći jedinoj bolnici koja još radi. Osnovnih namirnica sve je manje, a oni koji mogu bježe iz zemlje. Sretni su što se mogu skloniti od neposredne opasnosti, ali ne znaju kada će se moći vratiti. Lana Jašarsvahić-Knežević, Al Jazeera.